današnji čovjek sebe formira da bude potrošač i da bude stručnjak u jednoj stvari koji je određen da bude kao stroj, da radi jedino to. Drugo, sve ne treba da zna. Bit će doktor scijencije, dobit će sve i bit će svi u vladi, svi će biti vlada, a niko ništa ne zna osim onoga svoga jednoga pravca. To se događa danas čovječanstvo, ma neću plakati o tome. Jednostavno se parlata, ne znam kako bi to činio, prvi ludo.